Pozdrav svima, ja sam Tomislav iz Trgovine Tom iz Evo ga, stigle su nam gotove zavjese. E, gotove zavjese razno raznih e, dužina, razno raznih modela i boja. Prema tome one su kompletno spremne za montažu. Imaju gore našivenu traku, znači mogu ići na one male žabice, na kvačice i mogu ići i na štap. Prema tome traka ima i rupu i za na štap. E, cijena je 26,41 cent to je bilo nekakvih onih 200 kuna nekad prije, sada je 26.41. Zavise su dostupne u trgovini Tomi u Bedekovčini, trgovini, tom i trgovini Tomi u Donjoj Stubici. A ako šaljemo poštom, onda trebamo vaše ime, prezime, adresu, poštanski broj i grad i model koji naručujete, poštarina je besplatna za zavise. Imamo ukupno, ako se ne varam, 15 nekakvih modela. Imamo duže, kraće, šire, za vrata, za prozore, svakvih zavisa ima. To je to. Trgovina Tomi Bedekovčina.